Poštovane kolege koji će pratiti predstavljanje Clio Festa putem online-a, zahvaljujem se organizatorima Clio Festa što su mi omogućili da predstavim projekt koji sam dobila od Hrvatske zaklade za znanost o Prvom svjetskom ratu. Projekt se zove Prvi svjetski rat u kulturi sjećanja, zaboravljena baština i provodi se na Institutu društvenih znanosti Ivo Pilar. Projekt je dobiven od Hrvatske zaklade za znanost i provodi se u razdoblju od 2020. do kraja 2023. godine. S projektom smo već počeli, tako da je kolegica bila na jednoj konferenciji u Rusiji. Međutim, trenutno smo u stanju kada sva istraživanja vršimo iz kuće, jer projekt se bazira na terenskom i arhivskom gradivu. Na projektu uz mene kao voditeljicu Ljiljanu Dobrovšak sudjeluje 9 istraživača iz različitih institucija. Ovdje bih sve ih nabrojala zato što su svatko od njih se bavi jednim segmentom na projektu. To su sa Filozofskog fakulteta Odsjeka za povijest umjetnosti Dragan Damjanović, Hrvatskog instituta za povijest Violeta Herman Kaurić, Zavoda Miroslav Krleža, Leksikografskog zavoda Miroslav Krleža Filip Kamešak, kolegica Monika Prijante koja je vanjski suradnik na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, iz instituta Ivo Pilar sudjeluje nas nekoliko, doktorice Jelka Vince Palua, Ivana Žebet-Šilj, Sandra Cvikić, Mislav Gabelica i imamo na projektu kolegu iz Beograda, Danila Šarenca. Svrha ovog projekta je istraživanje mjesta sjećanja na stradale austro-ugarske vojnike, odnosno hrvatske državljane, u Prvom svjetskom ratu. Cilj nam je istražiti koliko je tijekom Prvog svjetskog rata i nakon podignuto obilježja koja govore o stradalima. To su ne samo spomenici, već u to se ubrajaju i spomen ploče, potom raspela. Dio istraživanja se provodi i oko ustanovljenja, gdje su sve se nalazila vojna groblja, odnosno na grobljima civilnim, gdje su bila vojna groblja, gdje su se sahranjivali austro-ugarski vojnici iz Prvog svjetskog rata. Budući je to tema koja je još uvijek neistražena i do sada se o toj temi vrlo malo govorilo i vrlo malo pisalo, svakim danom, pa evo i čak iz kuće mi saznajemo neke nove podatke, otkrivamo neke nove ploče gdje su podignute na stradale vojnike. Uz to što ćemo istraživati okolnosti i nastanka i nestanka podizanja spomen obilježja, istraživat ćemo i komemorativne prakse, svečanosti koje su se odvijale tijekom podizanja tih spomenika. Cilj nam je ustanoviti tko je sve bio uključen oko podizanja spomenika ili postavljanja ploče. Do koje je sve to razine išlo? Znači, koliko je grad, koliko su vojne udruge istog vremena sudjelovali u podizanju takvih spomenika i komemoraciji, koje su to sve udruge, kako je to išlo na lokalnoj razini i kako se to odvijalo na, kako su centralne institucije, posebice institucije u Beogradu, gledale na obilježavanje stradalih vojnika, austro-ugarskih vojnika u Hrvatskoj.
Po onome što je do sada viđeno, pokušavamo komparirati situaciju sa podizanjem spomenika u Sloveniji, u Hrvatskoj i Srbiji, te koliko će nam naravno mogućnosti omogućavati i u susjednim zemljama evropskim, odnosno u zemljama koje su se nalazile u sklopu Habsburške monarhije. Projekt se provodi 4 godine. Za vrijeme tog projekta pokušat ćemo organizirati okrugle stolove, predavanja, objavljivat ćemo radove. Nadamo se da ćemo do kraja projekta i publicirati knjigu koja će biti fotografije spomenika. Trenutno smo svi radimo kod kuće, te su terenska i arhivska istraživanja u pauzi, te se nadamo da će kada okolnosti nam to moguće krenuti na terenska istraživanja. Projekt ćemo predstaviti i na Kongresu povjesničara u jesen. Vrlo brzo ćemo i pokrenuti internetsku stranicu, tako da će se sve aktivnosti koje se provode na projektu moći pratiti preko web stranice. Trenutno obavijesti o projektu se mogu pronaći na stranicama Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar. I evo, na kraju zahvaljujem Kliofestu što nam je omogućio da i na ovaj način predstavimo projekt, a i vama što ste odlučili poslušati predstavljanje ovoga projekta. Hvala vam svima i naravno zahvala Hrvatskoj zakladi za znanost.